Do Zjemalja dopire signal samo jednog mobilnog operatera. U istočnom Mostaru ne postoje ambulanta, vatrogasna brigada ili policijska stanica. Školska zgrada je tu, ali prazna. Naša djeca odavde idu i u Nevesinje i u Bijelo polje, Mostar. Znači, otprilike, mislim da imamo podjednako djece što idu u Nevesinje i u Bijelo polje. Nemamo škole, eto mi kao lokalna zajednica možda već 2 godine sufinansiramo prevoz đaka. Osim nekoliko zaposlenika općine, ostalo stanovništvo zaposleno je u Nevesinju ili Mostaru. Živi se uglavnom od poljoprivrede i uzgoja stoke. To je slično kao i čitavoj državi, pogotovo karakterično za ovako seoska područja. Ljudi se snalaze na razni način, bave se poljoprivredom, stočarstvom. Jednim dijelom i u šumi, prodaju drva. Ja konkretno imam nešto, neke 20-30 košnica, tako pomalo se bavim tim, pomalo poljoprivredom, onda malo usputno pokoju dnevnicu, da mi se raditi oko građevine i toga, i tako ljudi pomalo rade, popravljaju ovdje, tako da imam ti posličak, a neki pomalo. Od izletišta Rujište počinje neugodni makadamski put sa raskrsnicama bez oznaka, vodeći ka prostranom polju sa kućama na rubovima. Loša putna komunikacija jedan je od najvećih problema istočnog Mostara. Mi se trudimo da riješimo taj problem. I evo, godinama pomalo to i rješava. Međutim, kad se tamo nešto i za hukta se krenemo, desila se i ova korona, sad ovaj rat, nesretni tamo u Ukrajini, ono, situacija u svijetu, sve to na neki način poremetilo i ulaganja, inflacija velika. Međutim, mi svake godine ponešto i uradimo na poboljšanju te putne infrastrukture. Loša cestovna infrastruktura najveća je i kočnica za razvoj seoskog turizma, zašto istočni Mostar objektivno ima veliki potencijal. Vidite da je ovo lijepo mjesto, da imamo šume, imamo polje, imamo čist zrak, a to je ono upravo što se sada u novije vrijeme traži, zdrava hrana. Ovdje ljudi se bave poljoprivredom i uglavnom proizvode zdravu hranu. Mi ne možemo, ja sam to više puta govorio, mi ne možemo ovdje konkurisati sa kvantitetom, možemo sa kvalitetom. Prema podacima sa popisa stanovništva 2013. u ovoj općini živi i 78 Bošnjaka i 11 Hrvata. Prebivališta su prijavljivana i fiktivno kako bi se iskoristili povratnički benefiti. Ovdje danas uglavnom žive stari ljudi, gaseći vjeru o budućnosti zemlje u kojoj će mladih, nažalost, biti sve manje. Istočni Mostar jedna je od općina nastalih crtanjem entitetskih linija u Daytonu, potpuno izolirana od ostatka svijeta, daleko od Nevesinja, a još dalje od Mostara. Slika i prilika postdejtonske Bosne i Hercegovine. Adnan Demić, BHT1, Istočni Mostar.